Pišite od 01 pa do broja 19 broj pjesma koja se najviše bude svidjela. Isto tako možete na SMS poslati na broj 666. Napišete pjesma i onda od 01 do 19 odnosno 01 ne možete staviti. Vrati, sad je vrati. Za svoju Natalija Odjanova je upravo proglasili da šove na Crenici krenut će i prva razglednica koja će biti naše predstavnike. Ovih dana zaista dosta su nastupali, dosta su prodali. Uvijek vodi napred, prema... Dalje još postavi malo. Dobro je osobi, da idemo će se Ajde, najprej još ovo. Rasica. Hrvatski veleposlanik u Moskvi, naši poslovni ljudi, oni su spremni i vidite i osjećate se što će vidjeti i vidjet ćete dakle... Kako? Pit vodice, Žuži, da. Pi pivo. Vidiš kako da to je, zaustavi malo. Ajde Žuži, ajde Žuži.